ovaj psalam ćemo moliti za sve one koji trebaju Božje milosrđe. A to smo svi mi. Na poseban način željela bi moliti za one koji se osjećaju krivima. Za one koji se osjećaju nedostojnima. Molimo za one koji se stalno vraćaju istim slabostima. Molit ćemo za one koji se boje da se Bog jednostavno od njih umorio. Evo, umorio se Gospodin više od mene, nekad i to čujem. Molit ćemo za sve one koji trebaju oproštenje, isceljenje i povratak u očev zagrljaj. Molit ćemo za sve ranjene savjesti, za sve umorne duše, za sve one koji trebaju čuti da je Gospodin milosrdan i milostiv. Evo, Gospodine, dok molimo i slušamo ovaj psalam, neka se naše srce otvori tvome milosrđu. Blagosilja Jahvu, dušo moja, i sve što je u meni, sveto ime njegovo. Blagosilja Jahvu, dušo moja, i ne zaboravi dobročinstva njegova. On ti otpušta sve grijehe tvoje. On iscjeljuje sve slabosti tvoje. On ti od propasti čuva život, krunite dobrotom i ljubavlju. Život ti ispunja dobrima, ko orlu ti se mladost obnavlja. Jahve čini pravedna tijela i potlačenima vraća pravicu. Mojsiju objavi puteve svoje, sinovima Izraelovim djela svoja. Milosrdan i milostiv je Jahve, spor na srdžbu i vrlo dobrostiv. Jarostan nije za vječna vremena, niti do vijeka plamti srdžba njegova. Ne postupa s nama po grijesima našim, niti nam plaća po našim krivnjama. Jer kako je nebo visoko nad zemljom, dobrota je njegova s onima koji ga se boje. Kako je istok daleko od zapada, tako udaljuje od nas bezakonja naša. Kako se otac smiluje dječici, tako se Jahve smiluje onima što ga se boje. Jer dobro zna kako smo sazdani, spominje se da smo prašina. Dani čovjekovi su kao sjeno, cvate ko cvijetak na njivi. Jedva ga dotakne vjetar i već ga nema. Ne pamti ga više ni mjesto njegovo. Ali ljubav Jahvina vječna je nad onima što ga se boje i njegova pravda nad sinovima sinova, nad onima što njegov savez čuvaju i pamte mu zapovjedi da ih izvrše. Jahve u nebu postavi prijestolje svoje i kraljevska vlast svemir mu obuhvaća. Blagosilljajte Jahvu, svi anđeli njegovi, vi jaki u sili, što izvršujete naredbe njegove, poslušni riječi njegovoj.
Blagoslivljajte Jahvu, sve vojske njegove, sluge njegove koje činite volju njegovu. Blagoslivljajte Jahvu, sva djela njegova, na svakom mjestu vlasti njegove. Blagoslivljaj Jahvu, dušo moja. O Bože, kako je divna ova molitva Tvoga psalma, kao toplo ulje koje se izlijeva na naše rane. Ti, Bože, koji opraštaš. Ti, Oče, koji nam se smiluješ. Ti, liječniče naš, koji nas iscijeljuješ. O Bože, dragi, koji znaš točno kako smo sazdani. Znaš, Gospodine, da smo prah, a opet Tvoj. Znaš sve naše slabosti. Znaš točno kako sam ja krhka i kako često padnem. Znaš da se vratim na iste stvari, isti strah, isti obrasci, isti padovi, a opet mi se smiluješ. Opet isto, opet sam pala. Opet nisam bila onakva kakva sam željela biti. A psalm kaže, milosrdan je i milostiv Gospodin, spor na srdžbu i vrlo dobrostiv. Kako je veliko Tvoje milosrđe, Gospodine. Veće od svake naše bijede. To milosrđe koje izvire iz Tvoga probodenog srca, Gospodine. Tvoje milosrđe koje nas vraća u dostojanstvo djece Božje. I večeras, Gospodine, kroz ovaj psalam ja čujem da se Ti nisi umorio. Nisi me odbacio. Znaš kakva sam, ali evo, nudiš mi svoje milosrđe. Otpuštaš grijehe, iscijeljuješ moje slabosti. Čuvaš moj život od propasti i kruniš dobrotom i ljubavlju. O milosrdni Isuse, Ti znaš moju slabost. Ti znaš gdje sam pala, gdje sam ranjena. Ti znaš, sve znaš. Hvala Ti što me nikada nisi odbacio. Što me ne odbacuješ. Što je Tvoje milosrđe veće od moje bijede. Oprosti mi, podigni me, iscijeli me. Iscijeli ono što je u meni bolesno, umorno. Ako je što, Gospodine, zatvoreno za Tvoju ljubav. I vrati mi radost spasenja. I učvrsti moje povjerenje, Gospodine, da sam ja Tvoje dijete.